Pred vama je mali izazov. Do sada ste se u malom izazovu borili za masaže, limfne drenaže, sauna. Ovaj put mali izazov je jako velik. Mijenja sve. Pobjedničkom timu daje posebnu moć. Danas trčite maraton. Pobjeđuje onaj tim koji prvi istrči. Jedino pravilo kojeg se morate držati da traka nikad ne smije biti prazna. Crveni, vas je više. Jedan od vas prijeći će u plavi tim. Samo je pitanje tko. Ako pobjedi plavi tim, bira sebi jednog igrača crvenog tima. Ako pobjedi crveni tim, riješit ćete se najslabije karike. Sretno strčanje.